cijeli radci znali še v eni domači oddaji Podpoti. Tokrat sem v Bosni in Hercegovini v samostanu Umec. Želim vam, da se prijetno namestite in da si pogledamo tole lepo, prekrasno oddajo. Če boste kdaj v teh koncih, lahko tudi poromate, ko romate v Međugorje, tudi v ta prelepi samostan v Humcu pri Ljubuškem. Nalazimo se u crkvi Svetoga Ante na Humcu. Crkva je sagrađena 1869. a obnovljena je prošle godine u potpunosti. Ovdje se nalazi njezin glavni oltar, oltar posvećen Svetom Ante. Oltar potječe iz 1725. godine, napravljen je u Tirolu, a ovdje na Humac je dovežen 1900. godine iz Zagreba. Naime, ovaj oltar se nalazi u Franjevačkoj crkvi na Kaptolu u Zagrebu. Sve do 1900. kad su Franjevci crkvu obnavljali i vratili joj stari gotički stil, a barokni namještaj su rasprodavali, tako su neki oltari završili i kod nas u Hercegovini, upravo zato što ih nije. Nalazimo se u zbirci umjetnina Majka. Naime, u ovom samostanu se nalazi umjetnička galerija, djela su tematski određena, tema je Majka. A galerija je nastala na ideji fra Ljudevita Rupčića, našeg pokojnog fratra i profesora biblijskih znanosti, koji je napisao jednu knjigu stihova posvećenih Majci i uz svoje stihove objavio slike jednog ruskog umjetnika Aleksandra Zvjagina. To je bilo negdje tamo 90. godina do 96. kad je on već počeo pričati o galeriji. To je izgledalo sve nevjerojatno, ali fra Ljudevit je imao svojih prijatelja iz Europe koji su dočekali vrlo rado njegovu ideju i pomogli mu da stvori jednu zakladu od koga smo uredili galeriju, nabavljali umjetnine. Tako da se može reći da je galerija nastala iz poetske, ili iz dubine duše razmišljanja jednog zrelog čovjeka. Nalazimo se u knjižnici Franjevačkog samostana na Humcu i upravo se nalazimo među najstarijim knjigama. Naime, ovaj dio knjižnice obuhvaća vrijeme od 1502. godine do 1900. godine i među ovim knjigama se čuvaju mnogi rariteti, a i unikati. Najstarija knjiga je iz 1502. godine, a najvrijednija knjiga koja se ovdje čuva je prvi prijevod Homera na latinski jezik iz 1537. godine i ona je unikat. Dakle, ne postoji više nijedno djelo osim ovoga. Ovo je jedan od rariteta. Dakle, knjiga iz 1545. godine tiskana u Parizu. To je evanđelistar Marka Marulića, koji je u izuzetno dobrom stanju sačuvan. Marko Marulić je otac hrvatske književnosti i ovo je jedan od četiri primjerka sačuvana u svijetu.
Nalazimo se u muzeju Kranjevačkog samostana na Humcu. To je najstariji muzej u Bosni i Hercegovini. Osnovan je 1884. godine, osnovao ga je Franđo Nović. A sadašnja izložba arheološka je smještena u stari samostanski muzej koji je ostatak zgrade iz rimskog vremena. A ovdje eksponate koje imamo izložene potječu iz Hercegovine. Praktično oni potječu s područja naše Franjevačke provincije Hercegovačke. Uglavnom su to predmeti koje su fratri čuvali, možemo reći stoljećima, sakupljali po župama gdje su djelovali i donosili su u samostan. Sad imamo jednu krasnu zbirku koja nam govori o povijesti na ovom prostoru kroz 16.000 godina, počevši od starije kamenog doba do 16. stoljeća. U ovom muzeju se čuva najstariji natpis pisan ćirilicom i glagoljicom miješano na hrvatskom jeziku. To je natpis o jednoj crkvi iz 11. stoljeća koja je bila posvećena Arhanđelu Mihovilu, a sazidao je jedan bogati knez po imenu Uskrsnik sa svojom ženom Pavicom u župi Brunju. Na prostoru gdje su Bosna i Hercegovina, gdje su Turci u 16. stoljeću porušili sve crkve i samostane, dakle, ovi spomenici su vrlo važni, svjedoče o narodu i vjeri i katoličkoj pripadnosti katoličkoj crkvi kojoj su pripadali. Muzejski postav je postavljen klasično, dakle, dijeli se u tri dijela izložba. Na prvom mjestu prapovijest, gdje imamo prapovijesna vremena od starije kamenog doba, mlađe kamenog doba, brončanog doba i željezno doba. Onda slijedi dalje antički dio, dakle dio rimske izložbe iz rimskog vremena. Taj dio izložbe je puno bogatiji nego srednjovjekovni i prapovijesni, zato što su Rimljani ovdje imali svoje važne točke i od drugog stoljeća prije Krista pa do četvrtog stoljeća poslije Krista oni su naseljavali ovu dolinu, pa se tu nalaze mnoštvo lokaliteta koji svjedoče o rimskoj prisutnosti, o umjetnosti i o kulturi koju su oni izgradili. Thank you.
Hvala Isus i Marija, ja vas lijepo pozdravljam u našoj emisiji Pot puti putevi po Hrvatsku, isto i ove koji nas prate na hrvatskom govornom području. Najveći hvala Isus i Marija, ja također pozdravljam sve, želim vam mir i dobro. Drago mi je da ćete biti naš gost. Ja bih vas na početku zamolio da se ukratko predstavite našim gledateljima emisije Pot puti. Ja sam fra Milan Jukić i u ovom samostalnom na Humcu nalazim se već 21 godinu. Prije sam bio na službi u Mostaru, a inače ja nisam svećenik, ja sam brat. I ovdje, nakon 20 godina boravka, radio sam razne poslove u kući, a u zadnje vrijeme, od 2000. godine, mene su povjerili frati u ovoj kući da vodim umjetničku zbirku Majka, galeriju, muzej i knjižnicu i evo primam ljude i pokazujem im blago ovog samostana. Ja bih vas zamolio da nam na kratko predstavite vašu župu koja je posvećena svetom Ante Podolanskom. Župa Humac, župa svetog Ante Podolanskog je osnovana prije nešto više od 150 godina. To je bio dio župe Veljaci, a župa Veljaci je ostatak srednjovjekovne župe Ljubuški. Na ovom mjestu ovdje fratri su došli u početkom 19. stoljeća. Istina, tada nisu imali ni građevina, ali kroz mukotrpno i teško vrijeme ipak su uspjeli dobiti dopuštenje od turskih vlasti da sagrade samostan. Samostan je podignut 1867. Odmah dvije godine poslije i crkva, župna crkva i samostanska crkva svetoga Ante Padovanskoga. Sada ova župa broji negdje 12.500 vjernika, a k tomu sama crkva je svetište svetoga Ante u Hercegovini. I to je glavno i najveće svetište u ovom dijelu i Dalmacije. Dakle, gdje ljudi dolaze na zavjete, na podučašće, gdje se mole i traže milosti po zagovoru svetoga Ante. Nalazimo se u Vranjevačkom samostanu na Humcu. Molim vas da nam predstavite vaš samostan. Samostan, evo rekoh, tu je sjedište župe i imamo dvije crkve. Staru i novu. Potreba je bila tamo 80. godina da se izgradi jedna velika crkva zbog veličine župe, a i zbog samog svetišta. Pa je 1987. započeta gradnja nove crkve. A u samostanu se također nalaze i druge važne naše institucije, kao što je novicijat, dakle naša odgojna ustanova, važna u formaciji Franjevačkoj. Tu se nalazi knjižnica, svi samostani imaju knjižnice i tako i ovaj samostan ima knjižnicu koja je uglavnom nastala na ostavštini fratara koji su nabavljali knjige u to tadavna vremena po Evropi kad bi studirali. Oni bi to donosili sa sobom pa je tako nastala jedna vrlo zanimljiva knjižnica sa vrlo širokim opusom. Također tu se nalazi galerija, zbirka, umjetnina, Majka. To je jedna zanimljiva umjetnička galerija, tematska, stalni je postav, tema je Majka. Uglavnom su tu predstavljeni umjetnici ili su izložena djela umjetnika iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Galerija je otvorena 2004. godine. Također se u samostanu nalazi i najstariji muzej u Bosni i Hercegovini. Utemeljen je 1884. Od muzeja sad imamo samo arheološku izložbu, dakle jer prostori koji su nekoj služili muzeju nisu više prikladni da se može, ali smo mi učinili 2002. godine jednu lijepu stvar, da ljudima pokažemo jednu antičku arhitekturu u kojoj smo mi smjestili tu arheološku izložbu. Na Humcu ste kazali da imate novicijat pod vodstvom mladih Franjevaca. Kažite nam nešto o tome. U
možda i te ovog mladog dječka nagovorimo ili nešto. Ove godine imamo šest novaka, prošle godine smo imali četvoricu. Za naše prilike, za prvo ostavili kolika je naša provincija, moglo bi biti više zvanja, ali smo, hvala Bogu, zadovoljni da ima zvanja kad u svijetu prevelika kriza za duhovnim zvanjima. Novaci imaju svoj program i imaju svoje odgojitelje, a imaju svoj prostor, tako da oni su tu osigurani, a za sve drugo moramo se pitati odgojitelje i pravitelje. Točno tako. U Hrvatskoj pa Hercegovini imate puno crkva posvećena svetom Antonu Padovanskom. Zašto je taj svetac toliko cijenjen među ljudima? Pa ima i vaš je zaštitnik i zagovornik, recite vam nešto o njemu. E pa zašto bi sad bio sveti Ante toliko popularan i zanimljiv ljudima? Ljudi se vrlo rado mole svetom Anti i kad prolazimo pored putova možemo vidjeti najčešće kapelice sa kipom svetog Ante ili Gospe. A kad ljudi se najradije utječu svetom Anti i Gospi, jer vjerojatno doživljavaju ispunjenje svojih htjenja, molitava, nalazne utjehu. Šta bi na kraju mi se rekli našim gledateljima? Zato što je vruće i treba da se malo osvježi. Dobro. Evo, pozdravljam ih srdačno i neka slobodno navrate na Kumac, jer će sigurno doživjeti jednu i duhovnu i potpunu okrepu. Dakle, obnovit će i dušu i mogu obnoviti i tijelo, jer mi tu uživamo blagodati koje nam je sam Bog dao, a tu je rijeka Trebižac sa svojim vodopadima, najpoznatiji je vodopad Kravica, tako da se tu mogu ljudi osvježiti, a ovdje mogu naći ono što bi ja bih samo pitao kada imate svete mise i kada imate ovu galeriju otvorenu i sami znate da ljudi dolaze u Međugorje, treba da se najave i imate dovoljno vrijeme kada može doći. Ovdje su mise obični dan, ujutro u 7 sati, navečer u 6 sati. Dakle, svaki dan imamo dvije mise u crkvi, a nedjeljom su mise po rasporedu uglavnom, sad imamo lijepi raspored zbog vrućina, 6, 7 i 10 sati i večernja misa je u 7 sati. A muzej, galeriju možete posjetiti svaki radni dan, pošto mi nismo neka gradska sredina, da bi imali stalno neko ko bi sjedio u muzeju galeriji, dakle to nije problem jer uvijek možete doći na ova vrata, pozvoniti, zatražiti da želite pogledati i bit će vam potvrdeno. Ja bih se mi srce zahvalio za ovaj prijem. Vaš da je gledatelj, pa lijepo pozdravim sa ovim lijepim pozdravom. Hvala mi se svi manje. Yeah.
Thank you.